ljubitelji ramazanske sofre. Poštovani gledalci, eselamu alejku, pozdrav svima širom svijeta koji me znaju i ne znaju. Evo, odlučila sam još da napravim sutliju. Ova sutlija se radi, znači, uz Ramazan, ja je svaki dan pravim. To bi bude i za iftar i za sehur. Znači, idem, evo ovdje sam istresla litar mlijeka domaćeg, evo, tu je. Znači, stavila sam litar mlijeka u šerpu, sad dodajem šećer. A može i koje šećeraše, znači, može one za šećer se staviti za šećeraše, logično. Jest, smeđi još je bolje, ali eto idemo mi, hvala Bogu, mi smo zdravi, ne treba nam, a kome treba, može šećer smeđi da ide. Evo idu 4 šoljice, ovako ja ne volim da bude puno slatko, tako da i onda poslije ćemo dodati, još sad kad ovo izmiješam, jer mora da se šećer sjedini sa mlijekom. E sad neko ima u mene, evo moje dijete, najmlađi sin, on voli ovdje da se stavi, doda i oraha. Ovog puta neću, ja ću po starinski način. Ovo sam ja svom svekru i moja svekrva svaki dan, znači, pravili. Mi smo zajedno se uvijek iftarili, sehurili. On bez pšenične maslanice nije mogu, znači, zapostiti i iftar bez sutlije da dočeka Ramazan. To je bilo osnovno, znači kompot i sutlija, to je bilo osnovno. Mlijeko je domaće, normalno da je ljepše i bolje sa domaćim mlijekom. Miriše, iskreno miriše, a Boga mi i kad se kuha sutlija pravi, kad se s rižom pravi, bude dobar kajmak. Jer domaće i zdravo, dok smo jeli domaće, Boga mi bili smo i zdravi. Sad je sve u tetropakovanju. Nažalost, ali tako je stanje, neće ljudi da nabavljaju krave, rade, ima i što i danas dani bave se s tim, ali malo. U jednom selu možeš naći 1-2 krave, znači, nažalost, ali tako je kako. Još ću i ovo dodati da riješim se ovoga, ništa puno. To će se tako izmiješati, sjediniti. E sad ova šerpa, ovo mlijeko što sam izmiješala, stavila šećer i mlijeko, ide na šporet da se kuha. Kad prokuha, onda ću umutiti brašna 3 kašike na litar mlijeka, znači 3 kašike brašna i 3 šoljice mlijeka. I to sve umutimo dobro i onda sjedinimo. Kad prokuha, sjedinimo. I znači onda serviramo male zdjelice, odozgo polijemo, evo imam i ovaj pekmez, tako da ovo je domaći pekmez od Kanjiške, tu je najbolji pekmez, on je dobar i za željezo, on je dobar i sa kajmakom, a za sutlije, bez ovog domaćeg pekmeza meni nije tu ta sutlija, meni tako sviđa se i tako radim. Napravite, pokušajte, pa vidjet ćete da sam u pravu. Sad idemo da kuhamo na šporet. Evo. Ovo mora prokuhat. Evo, to ide sad na šporet. I miješamo dok ne prokuha. Evo ovako. Da nam ne bi zagorio šećer, pošto je slatko, a hoće, Boga me, ako je brza plata, iskipit, da napravi hurnebes domaćici, da mora čistit poslije. Ja kad kuham pazim na sve, desi se, iskipi, ali rijetko, rijedak slučaj. Evo, to ćemo sad čekati da prokuha. E, sad ćemo ići s brašnom. Evo ovako, evo 1, 2, 3, malo ćemo još ovako, eto, sad ćemo ovoga mlijeka staviti, da možemo, evo, otprilike da se može umutiti. Ja odokativno radim tako, a imam i recepte, tako da evo sad ovo mutimo, brašno i mlijeko zajedno, da se to sjedini sve. Kad budemo istresali, to će se baš napraviti fino, bit će kao puding, eto. Ovo se radi, može se miješati. Neko stavi vodu i brašno, a ja eto mlijeko stavljam. Kako ko radi. Ako nije brzinski miješano, zgruda se, onda ta sutlja nije to. Tako da moramo biti brzi u ovom poslu. Ja sam često to radila, a za Ramazan znači to obavezno pravim sutlije. Napravim danas, na primjer, večera za sehur, za iftar i za sehur. I opet sutra dan da mi budu friške, fine. I najedemo se, Boga mi, tako da budemo, izdrža se more. Ako hoće postiti, sve može. A trebamo radi sebe, ne zbog drugih, jer to nas dragi Allah duži, da budemo vjernici, pravi vjernici, ne ne daj Bože, što narod vidi, ne treba da vidi, ne treba se narodu pokazivati, nikad nisam radila što narod radi. Radim u ime Allaha sve. I bojim se dragog Allaha u svemu. Da li bila sama i sa nekim, to sam što sam. Elhamdulillah, dragom Allahu šuću na svemu. Ovako sad možemo ovdje dodati posebno skuhat rižu, na primjer, pa jedno 200 grama riže, ne treba, možda i manje, 150 do 200, zavisi sve količinu mlijeka. Možemo skuhati riže vam posebno i sad sastaviti sa ovim mlijekom i miješati još malo da puha jedno 3-4 minute i onda dodati brašno i to se sve sjedini, fino se stisne, lijepo bude, serviramo posudice male i stavimo dozgo pekmeza i to je super, super znači. Probajte moj recept, uvjerit ćete se da je ovo istina, da je fina sutlja, a naravno domaćeg mlijeka još je bolja, iskreno, jer ja radim s domaćim mlijekom. Iako nemam krave, ali kupim i radim. A volila bi da imam kravu, iskreno. Tako da, ali ne može se više, gotovo je. Imali smo nekada i puno krava, puno hajvana. Držali smo, sad više ne držimo. Alhamdulillah, opet na svemu. Ovo ti je prije ovako nene kad su bile, ja znam, sjećam se, moje nene je bio fijaker. Pa bi ona nama ujutru kafu, ja odem u štalu, ona nama skuha kafu, ja dođem, a na fijakeru, ja ću sebi kupiti fijaker ako Bog da. Napravi nam kafu, pa ga poslije kad ohladi uzmemo bronzu, namažemo, ma to soba bola miriše na onu ljepotu, na domaćinsku kuću, ba nema bez domaćinske kuće, bez ovih naših tradicija, pa nema života ljudi, vratite se omladine u naše tradicije, u naše nane što su radile, kuhale, bit ćemo i dobri, imali smo malo, ali bili smo zadovoljni. Zadovoljni smo bili sa običnim. Evo, zimi kad dođe, mi smo kuhali kukuruz, mi nismo imali sad ko sad što dolazi voće, pa stolovi su puni, a sve su ljudi nezadovoljni. Umjesto da budemo zadovoljni, mi nismo zadovoljni. Koliko nam je dragi Allah dao zadovoljstvo u svemu, kad bi pošli nabroja blagodati, ne bi ih mogli nabrojati. I čovjeku malo, takav je čovjek, čim se malo nešto desi, ja nisam, ne daj Bože, takva, ne želim da budem takva i neću da budem takva. Uvijek kažem, elhamdulillah, i kad imam, i kad nemam, uvijek sam ista. Znači, da li imala, ne imala, niko ne zna. Hvala dragom Allahu na svemu. Uvijek kažem, šta god se desi, bilo je iskušenja raznih u životu, ali nisam nikad padala. Sve što je od Allaha je, elhamdulillah. I trebamo se družiti, trebamo se na iftare sabirati, trebamo u džamije ići, podijeliti ono što imamo da dijelimo. Nije, kaže, onaj ko je naučio da dijeli, Zaista je to istina, jer ja sam se uvjerila na mnogim mjestima da je to istina. Blago onome ko dijeli, to će ga naći. Kaže, čovjeka prate tri stvari. Porodica, imetak i dobra djela. Dva se djela vraćaju sa njim, imetak i porodica, a dobra djela idu Boga mi u kabur. Svaki čovjek koji preseli, blago li mu se koje udjeli. Tako da, ljudi, trebamo se udružiti i pomagati jedne druge. Evo, ovo je ured prokuhalo, malo je tu išlo malo sporije, ali dobro, dobro. Evo sad salivamo ovako, mutimo brzinski da nam ne bi zagorilo. Evo, tu je tu. Ovo je se sve sjedinilo, samo čekamo da dozo krene. Iako i ne mora, ali eto ja ovako radim. Evo sutlije ko... Evo, sad je gotova sutlja, sad je serviramo uz djelice. Evo ga, ovako. Ne treba kutljača, more se i kutljačom, a može se i ovako ako je mala količina. Ako je veća, eto je tu. Da ne bi preko hrane išlo. Tu ne valja, ljudi, nemojte preko hrane nikad sipat. Evo, tu je kraj. Evo, za znači 5 osoba sutlije može biti da se počaste, da se najedu, da budu zadovoljni. Evo sad na kraju ovako kad se ohladi sutlija, najbolje kad je hladno od ozgora, kad hoće se jest. Ne prija ništa, znači kad hoće se servirati na sofru, na sto, onda se dodaje pekmez. To je radi ukusa, radi slasti i lijepo, mislim fino pravo. Od kanjiške jabuke ovaj pekmez, znači čiste kanjiške, on je dobar, jako zdrav i za željezo i za krvi. Znaju to ljudi koji to već koriste, koji su to radili, koji rade. Tako da nadam se da će ova moja sutlja biti super. Znači potrudite se, napravite i danite mi jedan like. Volim vas puno. Prijatelji ramazanske sofre.